Više od 300 studenata Američkog sveučilišta u Đorđi u 11 godina bilo je u Hrvatskoj, a zadnjih 5 godina jedan od domaćina je i Brodsko-posavski zavod za javno zdravstvo. Iskustva više nego pozitivna. Imamo izvrsne iskustva iz Hrvatske, posebice iz Slavonskog Broda. Ovo je krasan grad, svi su jako ljubazni prema nama. Zavod nam uvijek rado otvori vrata i dosta toga naučimo od zaposlenika. Volimo dolaziti u Slavonski Brod. Dobra iskustva nastavila su se i ove godine. I love it here. Jako mi je lijepo ovdje, sve je prekrasno, ljudi su jako ljubazni i dragi, a pokušavam i naučiti hrvatski. Mary Elizabeth je već jedan dana u Slavonskom Brodu, gdje će u iduća 3 mjeseca učiti o sustavu javnog zdravstva u Hrvatskoj. Svi u zavodu su jako ljubazni, naučila sam jako puno ovih tjedan dana. Radila sam na analizi vode, što mi je jako zanimljivo. Rade to institucije u Americi, ali nikad do sad nisam to u svom obrazovanju imala prilike raditi, tako da je ovo vrijedno iskustvo. Skupina od 11 studenata tjedan dana provela je u Zagrebu, dok će 3 dana provesti u Slavonskom Brodu. Po prvi puta riječ je o isključivo studentima javnog zdravstva. Želim naučiti o kulturi ovdje i kako to utječe na javno zdravstvo, te o cijelom zdravstvenom sustavu, koji je dosta različit od američkog. Hrvatski sustav javnog zdravstva razlikuje se od američkog, jer uključuje više različitih područja rada. Naučimo dosta ovdje jer je toliko različito od američkog sustava. Zavodi su samostalne institucije i sveobuhvatni su. Uključuju školsku medicinu, savjetovanje ovisnosti, bave se mikrobiologijom i drugim stvarima, što kod nas nije slučaj. Naši studenti nauče dosta. Primijetila sam da se dobro brinete o vodi. Voda za piće i sanitetski uvjeti su izvrsni. Najviše me zanima riječna voda u Slavonskom Brodu. Kako moguće zagađenje utječu na zdravlje s obe strane rijeke? Kroz 3 dana upoznat će specifičnosti zavoda, poslove koje obavljaju te probleme u okolišu koje utječu na zdravlje. Mi smo zadovoljni suradnjom sa sveučilištem u Đorđiji. Šalju nam studente koji dolaze na čak i nekoliko mjeseci, koji su zainteresirani da upoznaju kako hrvatski zdravstveni sustav, tako i rad Zavoda za javno zdravstvo. Po prvi put ove godine jedna njihova grupa studenata će se zadržati duže. Dakle, 3 dana će biti kod nas. Današnji program je predvidio da prikažemo rad zavoda danas. Županijski zavod dobio je poziv za posjet ovom sveučilištu kako bi se predstavio cijelom odjelu za javno zdravstvo. Dokaz je to dobre suradnje i najbolja pohvala rada koji provode.